Domaće gastro delicije bile su danas glavna atrakcija u Garčinu. Raznoliki proizvodi mogli su zadovoljiti i ona najzahtjevnija nepca. Prvi jubilarni sajam lokalnih proizvođača hrane u Garčinu prilika je bila za promociju tamošnjih poljoprivrednih gospodarstava poput obitelji Milovanović iz Klokočevika. Bavimo se voćarstvom, bavimo se i čak i vinogradarstvom, imamo jabuke, šljive, kruške, jagode evo, koje predstavljamo danas na sajmu, koje su jako unosan i uspješan proizvod, međutim teško ga je održati s obzirom da evo, ove godine kakvi su uvjeti za proizvodnju, odnosno koliko nas je kiša spriječila u svemu tome. Naglasak je znači na domaće, na lokalno. Cilj je svega ovoga znači da se ljudi animiraju, da dođu, da okuse i da podrže inicijativu da se kupi domaće lokalno. Na taj način i mi sami zatvaramo onaj naš ciklus od proizvodnje do potrošnje. Sajam nosi moto naše domaće, a uz lokalne proizvođače predstavili su se i oni iz drugih krajeva Lijepe naše. Pronalazimo i goste iz Osječko-baranjske županije poput Đakovačke udruge kulinara te tamošnjih proizvođača sireva. Proizvodimo mlijeko i predajemo mlijeko i razvozimo mlijeko i proizvodimo još mliječne proizvode. Tako da radimo jedno i drugo i za sad je dobro. Zaokružili ste proizvodnju? Zaokružili smo proizvodnju, zatvoren je krug. Sad još krećemo i na tvrde sireve, tako da kroz pola godine će biti na tržištu i oni. Brojimo oko 50 članova, tako da evo, imamo svih suhomesnatih proizvoda od kulina koji nam je glavni proizvod, pa sve do slanine, ne znam, pečenice i ostalih proizvoda. Cijena, to bi trebala biti realna, jedno 34 eura, to je oko 256 kuna. Već prošle godine su ljudi krenuli sa 250 kuna prije eura, tako da se evo, mi se držimo još uvijek te cijene, ali cijene, kao što znate, rastu na dnevnoj bazi. Na sajmu i vrhunska vinska kapljica prezentirali su se tako lokalni vinari i vinogradari, također i proizvođači cvijeća te raznolikog sadnog materijala, a nezaobilazni i naši pčelari sa svojim slatkim proizvodima. Svoj asortiman alata i poljoprivredne opreme predstavile su i dvije naše domaće renomirane tvrtke. Imamo jedan dio mehanizacije, znači zastupamo nekoliko brendova što se tiče motornih kosilica, trimerja, motorke, imamo velik izbor kovanog alata za obradu zemlje. Također imamo i proizvodnju držala za taj kovani alat. Na ovom dijelu općine Gačani šire ima 10-15 vrsnih pčelara koji imaju zaista, da kažem, kvalitetan proizvod i moja preporuka je da građanin koji ima potrebu za prirodnim domaćim medom, da najbližem pčelaru dakle, kupuje od njega med i praktički da stvore jednu, da kažem, dobru suradnju. Mogle su se tu pronaći rukotvorine, pletare, košare. Jubilarni Garčinski sajam imao je i edukativni karakter. Održano je predavanje i radionica o koristi i dobrobiti ljekovitog bilja, ali i ona o guskama, to jest pripremi gušćeg paprikaša. Ima jedna interesantna priča kako se on kuo i zašto se kuo. Kuo se prigodom žetve, odnosno vršidbe. Ukuhavale su se unutra noklice ili trganci, takozvani. To je jelo haralo po pitanju toga dijela vršidbe, iako se kuvalo i kod kuće, normalno koje guske imao. Iza organizacije sajma stoje tamošnja turistička zajednica te sama općina Garčin, a svi proizvođači te OPG-ovci dobit će priliku svoje gastrodelicije predstaviti u prigodi obilježavanja dana općine Fužine u Primorsko-goranskoj županiji sredinom lipnja. S obzirom da su Fužine, općina Fužine, perjanica turizma u Gorskom kotaru, od dočeka nove godine i jezera i šetnje, strašno veliki broj turista kroz općinu Fužine prođe i evo mi ćemo biti gosti tamo, pozvala nas je općina i sigurno da s ovim OPG-ima i naravno svima ovima koji sudjeluju ovdje pružit ćemo mogućnost da idemo, da ponude svoje proizvode tamo. Općina Garčin u svoje prirodne ljepote gastro ponudu bilježi i sve bolje turističke rezultate, a ideja za prvi sajam naše domaće nastala je iz razloga izgradnje nove i moderne općinske zelene tržnice.
koja bi do kraja mjeseca svibnja trebala biti završena, u mjesecu lipnju bi trebala biti tehnički pregled i vrlo brzo, znači u srpnju, da bi ona zaživjela, odnosno svi oni koji imaju što prodavati moći će prodavati kako u vanjskom dijelu, tako i u ovom zatvorenom dijelu koji je predviđen, znači za meso, sir i ovaj dio. Tržnica mislimo da je adekvatna za naše područje ovdje i da će dobro raditi i funkcionirati. U sklopu tržnice bit će i punionica za električne automobile, a sa svim događanjima i ponudom općina definitivno ide u smjeru ruralnog turizma i razvoja.